Lijep pozdrav svima. Sklop ovog videa pokazat ću kako se igra kartaška igra Korona Minus. Riječ je o igri koju smo svi nija osmislili, a služi za učenje osnovne matematike, zbranje i oduzimanje brojeva do 20, te za razvijanje strateškog razmišljanja. Također smo ju uklopili u trenutnu situaciju, pa mlađa djeca mogu naučiti važnost pranja ruku i zdrave prehrane. Igra se, igra, igra se može igrati sa klasičnim kartama za poker ili nekim drugim sličnim kartama koje sadržavaju četiri skupine brojeva od 1 do 10. Četiri boje sa brojima. E, te brojeve izdvojimo i one u ovoj igri tvore početni špil. Znači tu imamo 40 karata, četiri puta brojevi od 1 do 10 različitih boja. Ovaj ovdje dio nije obavezan, ja sam stavio da označava mene kao igrača i da pokazuje koliko u početku zdravlja ima. To je ujedno i najveće moguće zdravlje koje mogu imati. Tu se može staviti neka sličica, figurica, može se potpuno izostaviti. Znači kako želite, nije obavezan. Na početku igre iz špila uzimamo četiri karte i stavljamo ih pokraj špila. Tu vidimo da imamo četiri boje. Karte imaju određene brojeve od 1 do 10. Prve dvije boje kod mene, crvena i zelena, sa kvadratima i pravokutnicima, predstavlja viruse. Kada odigram te karte, ovisno koliko je virus jak, toliko mi smanji moje zdravlje. Iduća, treća karta, ljubičasta, sa krugovima, predstavlja pranje ruku. Ako odigram tu kartu, ja sam oprao ruku i to pranje, ovisno koliko je dobro bilo, kolika je vrijednost na karti mi, pruža zaštitu protiv virusa. Znači u ovom slučaju karta ima oprana je, pa recimo, ako jedva nekako dobro i pruža mi zaštitu 3. Ako mi napadne virus snage 4, on će mi oduzeti jedno zdravlje. Znači pranje ruku je uništilo ga dobrim dijelom i samo će mi jednu štetu napraviti. Ako odigram kartu virusa sa snagom 6, oduzet će mi 3 zdravlja. 6 minus 3 je 3, znači napad je 3, 20 minus 3, pašću na 17 zdravlja. I zadnja karta je karta zdravog obroka, koju kada odigram povećavam se zdravlje. Zdravlje mogu povećati najviše do maksimalne vrijednosti zdravlja. Nakon što sam posložio četiri karte, e, igram jednu po jednu, i moram tri karte odigrati. Kada odigram tri karte, onda izvlačim nove tri. E, to sam na zašto tri karte, a ne četiri karte, zato da uvedem malo dodatnog razmišljanja. Znači igrač mora odlučiti koju je kartu najisplativije ostaviti, recimo ako je neki opasan virus, bolje pričekati neko bolje pranje ruku ili energija da bude koja će poništiti taj napad. Ok, evo sad znači ja krećem igrati, imam dva virusa, imam pravnje ruku, imam energiju. U početku mi se isplati oprati ruke, oprao sam ga jedva ok, imam tri zaštite. Nakon toga ću igrati virusa sa napadom 4, 4 minus 3 napad će biti 1, 20 minus 1 ostaje mi 19 zdravlja kartu kad odigram stavljam tu među odbačene karte. E, nakon ovog ću igrati drugog virusa. 6 minus 3, napašće se sa 3, imam 19 energije, ostaje mi 16. Karta ide tu, izlačim sada, znači odigrao sam 3 karte, izlačim tri nove. imam 16 zdravlja, napašće me ovaj virus, 4 minus 3, 1, 16 minus 1, 15. Na 15 sam zdravlja, sada ću iskoristiti obrok vrijednosti 5, to me vraća na 20 zdravlja. I nakon toga će me napasti virus snage 6, 6 minus 3, 3, 20 minus 3 je 17. Trenutno imam 17 zdravlja, izlačem nove karte. I imamo sad imam 17 zdravlja, napunit ću si na 20 e, kod pranja ruku kada odigramo znači opravo smo prije ruke i sada ću odigrati opet kartu pranja ruku e, kada odigram novu kartu staru moram ukloniti ona ide među odigrane ova dolazi tu i sad vidite moje zadnje pranje je bilo loše, najlošije što može biti i loša je zaštita. Pa ću odigrati ovu, vrijednost 2, nije puno, ali malo je bolje. Energija mi je maksimalna, nema potrebe da ju trošim. To je da jedem obrok, dolaze dva nova snažna virusa, jedan novi, jedan novi, jedno novo pranje ruku, bolje od prošloga, pa ću ga odigrati prvo. Nakon toga igram ovog virusa. Na nje će mi 3 štete. Imam 17. Igram ovoga, nanje će mi 6. 10 4 6. 17 6 11 mi ostaje zdravlja. Igram tri nove karte. Sad tu imam dosta energije. Odigrač prvo ovu kartu. Oduzet će mi 1, na 10 sam zdravlja. Nakon ovoga ću si napuniti 6 zdravlja, pa sam na 16. Igrao novaj karte. Srećom dobio sam novo pranje ruku koja je bolja od prošloga. Stavljam tu. Ovaj i ovaj virus mi odnose po 2, znači 16 Manje 4 je 12. 12, sad imam dva snažna napada, ovaj će mi oduzeti 3. Ostajem na 9 energije. Napunit ću si, pa imam 15. Sad ne mogu još vući, znači imam 15, odigrat ovo, imam 16 energije. Imam 3 snažna napada. Ove mi neće ništa nanijeti jer je 5 manje od 6. 9 će mi nanijeti 3 pa imam 13 energije. Ove će mi nanijeti 4 pa imam 9 energije. 9 energije. Odigrat ću prvo ovo pranje. Pa ovo. Sada me ovaj napad ne može ništa. Na devet sam energije. Nadam se da dobro zbrajam. Imam tri virusa. Koji su loši od moga pranja ruku, pa nisu preživjeli. Njih ću odigrati. Prvo odigrati bolje pranje ruku. Ovaj i ovaj napad mi ne mogu ništa. Sada ovdje imam puno energije, znači trenutno imam 9 energije. Odigrat ću 9 plus 7 je 16 energije. A moram odigrat neku. Ovo ću napuniti na 20 i zamijenit ću štita ne štit, nego pranje ruku. Zašto štit? Inicijalno smo igrali da je ovo štit, a da umjesto virusa imamo čudovišta. Znači ova igra se može prilagoditi stvarima koje dijete voli ili nećemo što mu je bliže, što mu je draže. Tako da ovo što mi igramo sa virusima, to je zbog trenutne situacije i meni nekako se čini zgodno da Nauči i malo osvijeste pranje ruku, zdrave obroke, ali naravno igra se može prilagoditi situaciji. Igram dalje karte, ovo su zadnje tri karte. Virus mi ne može ništa. Opraću ruke, najbolje što se može. I napunit ću se energiju, ja primam već 20. I došao sam do kraja, e, pobjedio sam. Da mi je zdravlje palo na nulu, to bi značilo da sam izgubio igru. E, Sa ovim setom karata djete će uglavnom pobjeđivati. E, to se napravio zato što Petar voli pobijediti. A opet ima tu dosta računanja i svega. E, onako, dobitna situacija za sve strane. E, ako je dijete starije, e, nije mu ovo izazovno, mogu se ukloniti neke karte. Recimo mogu se ukloniti jake karte pranja ruku, jake karte energije i slično, Znači možete prilagoditi uklanjanje dijela karata, možete povećati težinu. Eto, nadam se da je igra sada dovoljno jasna. U opis videa stavit ću inicijalnu objavu igre gdje ima više informacija, gdje je ovo sve tekstualno još napisano. Ako bude kakvih pitanja, slobodno se javite. Hvala.